Allah je odabrao Adema i Nuha i Ibrahimovu porodicu i Imranovu porodicu nad ostalim svijetom. Sve porod jedan od drugog, a Allah sve čuje i sve zna. Kada Imranova žena reče: Gospodaru moj, ovo što je u trbuhu mome ja zavjetujem samo na službu tebi, pa primi od mene, jer ti zaista sve čuješ i znaš. Poslije ona, kada je rodila, reče: Gospodaru moj, rodila sam žensko, a Allah dobro zna šta je rodila, a žensko nije kao muško. Nadjela sam joj ime Merjema i ja nju i porod njezin stavljam pod tvoje okrilje od prokletog šejtana. I Gospodar njezin primi je lijepo i učini da uzraste lijepo i da se o njoj brine Zekerija. Kad god bi joj Zekerija u hram ušao, kod nje bi hrane našao. Odakle ti ovo, o Merjema? On bi upitao, a ona bi odgovorila: od Allaha. Allah onoga koga hoće opskrbljuje bez muke. Tu Zekerija zamoli Gospodara svoga: Gospodaru moj, reče, podari mi od sebe čestita potomka, jer se ti uistinu molbi odazivaš. I dok se on u hramu stojeći molio, meleki ga zovnuše: Allah ti javlja radosnu vijest. Rodit će ti se Jahja, koji će u Allahovu knjigu vjerovati i koji će prvak biti i čedan i vjerovjesnik, potomak onih dobrih. Gospodaru moj, reče, kako ću imati sina kada me starost ophrvala, a i žena mi je nerotkinja? Eto tako, reče on, Allah čini što on hoće. Gospodaru moj, zamoli on, daj mi neki znak. Znak će biti, reče, što 3 dana s ljudima nećeš moći govoriti osim znakovima. I često spominji Gospodara svoga i hvali ga krajem dana i izjutra. I kada meleki rekoše: O Merjema, tebe je Allah odabrao i čistom stvorio i boljom od svih žena na svijetu učinio. O Merjema, budi poslušna svome Gospodaru i licem na tle padaj i sa onima koji molitvu obavljaju i ti obavljaj. To su nepoznate vijesti koje ti objavljujemo. Ti nisi bio među njima kada su pera svoja od trske pobacali da bi vidjeli koji će se od njih o Merjemi brinuti, i ti nisi bio među njima kad su se prepirali. A kada meleki rekoše: O Merjema, Allah ti javlja radosnu vijest, od njega riječ, ime će mu biti Mesih Isa, sin Merjemin, bit će viđen i na ovome i na onome svijetu i jedan od Allahu bliskih. On će govoriti ljudima još u koljevci, a i kao odrastao i bit će čestit. Ona reče: Gospodaru moj, kako ću imati dijete kada me ni jedan muškarac nije dodirnuo? Eto tako, reče, Allah stvara što on hoće. Kada nešto odluči, on samo zato rekne budi
i ono bude. I poučit će ga pismu i mudrosti, i Tevratu i Indžilu, i poslati kao poslanika sinovima Israilovim. Donosim vam dokaz od Gospodara vašeg. Napravit ću vam od ilovače nešto poput ptice i puhnuću u nju. I bit će voljom Allahovom prava ptica. I iscijelit ću slijepa od rođenja i gubava. I oživljavat ću mrtve voljom Allahovom. I kazivat ću vam šta jedete i šta u domovima svojim gomilate. To će u istinu biti dokaz za vas, ako pravi vjernici budete. I da potvrdim istinost Tevrata, objavljenog prije mene, i da vam dopustim nešto što vam je bilo zabranjeno. I donosim vam dokaz od Gospodara vašeg, zato se Allaha bojte i mene slušajte. Allah je doista i moj i vaš Gospodar, pa se njemu klanjajte, to je pravi put. A kada se Isa uvjerio da oni neće da vjeruju, uzviknuo je: koji će biti pomagači moji na Allahovom putu? Mi, rekoše učenici, mi ćemo biti pomagači Allahove vjere. Mi u Allaha vjerujemo, a ti budi svjedok da smo mi poslušni njemu. Gospodaru naš, mi u ono što ti objavljuješ vjerujemo i mi poslanika slijedimo, zato nas upiši među vjernike. I nevjernici počeše smišljati spletke, ali ih je Allah otklonio, jer on to umije najbolje. I kada Allah reče: o Isa, dušu ću ti uzeti i k sebi te uzdignuti i spasit ću te od nevjernika i učinit ću da tvoji sljedbenici budu iznad nevjernika sve do smaka svijeta. Meni ćete se poslije svi povratiti i ja ću vam o onome o čemu se niste slagali presuditi. One koji ne budu vjerovali, na strašne muke ću staviti i na ovome i na onome svijetu, i niko im neće moći pomoći. A onima koji budu vjerovali i dobra djela činili, on će njima punu nagradu dati. Allah ne voli nasilnike. Ovo što ti kazujemo jesu ajeti i Kur'an mudri. I sav slučaj je u Allaha isti kao i slučaj Ademov. Od zemlje ga je stvorio, a zatim rekao: budi, i on bi. Istina je od Gospodara tvoga, zato ne sumnjaj. A onima koji se s tobom budu o njemu raspravljali, pošto si već pravu istinu saznao, ti reci: hodite, pozvaćemo sinove naše i sinove vaše, i žene naše i žene vaše, a doći ćemo i mi, pa ćemo se usrdno pomoliti i Allahovo prokletstvo na one koji neistinu govore prizvati. To je zaista istinito kazivanje i nema Boga osim Allaha, a Allah je doista silan i mudar. A ako oni glave okrenu, pa Allah sigurno dobro zna smutljivce.